Bok ljudi, pozdrav svima. Zašto cijeli svijet želi da Hrvatska pobjedi? Danas na finalu, znači protiv Francuske, govorimo o nogometu naravno. Pa ovako, prije svega neću reći da baš cijeli svijet to želi, ali gledam malo, pratim po internetu što se događa i velika većina svijeta, zapravo ljudi ono iz svih država svijeta, vidim da šalju pozitivne komentare i vibracije prema Hrvatskoj da pobjedi. Sad nemam pojma kako će biti rezultat, nisam ovdje došao da predviđam, nego sam došao ovdje da govorim o tome što to predstavlja, kakva je simbolika toga. Znači, Hrvatska u svijetu je relativno mala i nepoznata zemlja. I veliki uspjeh ovo što je sad napravila, ovo je povijesni dan, povijesni trenutak, ovo se nikad nije dogodilo da je Hrvatska u finalu svjetskog prvenstva u nogometu. To je ogroman uspjeh i svi navijaju za Hrvatsku zato jer je to simbolika, zato jer to predstavlja ljude. To predstavlja 90% ljudi. Radi se o tome da kako netko to tako mali i nepoznat može dogurati tako daleko. Ljude je to oduševalo. Ljudi se pronalaze u tome. Ljudi dobivaju vjeru u sebe zbog Hrvatske. Ne želim zvučati uobraženo ili umišljeno, ali tako je sad u ovom slučaju da je Bosna i Hercegovina u finalu ista stvar bi bila. Da je Srbija u finalu ista stvar bi bila. Zato jer ovdje na Balkanu, znači to su sve male i nepoznate zemlje i Hrvatska isto. I onda je čudo što je dogurala ovoliko daleko. I ljudi tu vide sebe. Ljudi počinju imati nadu u sebe. Ja sam isto malo nepoznat, imam prošlost, imam trauma iz djetinjstva, bio sam žrtva, mučio sam se, patio. Znači da ja isto mogu ostvariti velike stvari u životu. Zato cijeli svijet navija za Hrvatsku. Zato ja obožavam sve te filmove razne motivacijske, Kung Fu Panda. Znači, ako ste gledali taj film, ista stvar. Kung Fu Panda je izabrana da bude netko i nešto, da spasi svijet, da pobjedi tog moćnog neprijatelja što ga nitko drugi ne može pobjediti. I taj lik Kung Fu Panda, znači on se pita, Po se zove, on se pita kako baš ja, zašto je svemir mene odabrao? Pa ja sam nitko i ništa, ja sam malen, nemoćan, kako ja mogu pobjediti tog velikog neprijatelja, spasti svijet. Matrix, ista stvar. Neo, na početku Matrixa, prvi dio, Neo se pita zašto ja, zašto sam ja odabran, pa ja sam nitko ništa, pa ne mogu ja to. Ljudi obožavaju takve filmove jer predstavlja njihove živote. Green Lantern, ista stvar. Ovaj glavni glumac se pita zašto sam ja, znači, izabran da spasim ovu zemaljsku kuglu, ja sam nitko ništa, kako ja to mogu. Još jedan film sam htio, da, Čarobnjakov učenik, ista stvar, znači taj klinac, ajmo reći, iz tog filma, koji obožavam, Čarobnjakov učenik, ista stvar, isto se pita kako to da sam ja baš taj izabrani, da ja mogu, nisam ništa posebno, nisam se rodio u nekoj kraljevskoj obitelji, nisam trenirao 30 godina da se pripremim za nešto. Ljudi obožavaju takve filmove, obožavaju takve priče. Puno ovih motivacijskih govornika, ljudi što su danas uspješni, imaju takvu priču u svojoj pozadini, u svojoj prošlosti. Znači, Bob Proctor, Neil Donald Walsh, svi, da sad ne nabrajam. To se upravo sad događa i sa Hrvatskom na svjetskom prvenstvu. Zašto svi žele da pobjedi Hrvatska? Zato jer svima daje nadu. Ljudi, ne morate biti ništa posebno. Ne morate se roditi u nekoj bogatoj kraljevskoj obitelji. Ne morate imati najbolje trenere svijeta da uspijete. Ne morate... Baš o tome se radi, ne morate biti ništa posebno, zato jer već jeste, zato jer u vama prebiva ogromna moć i potencijal da ostvarite sve što želite. I ovi filmovi koji sam nabrajao i život ovih ljudi i ovaj događaj danas sa Hrvatskom u finalu svjetskog prvenstva, zato cijeli svijet navija za Hrvatsku, zato jer cijeli svijet i svi ljudi što su proživjeli svašta u svojoj prošlosti žele navijati za sebe. Ako tako netko nepoznat može ili nemoćan ili neprimjetljiv na kugli zemaljskoj može napraviti velik uspjeh, pa onda valjda mogu ja. I ovi svi filmovi koje sam nabrajao, ja sam puno puta gledao te filmove, oni meni daju nadu uvijek. Leo, ti si poseban, Leo, ti to možeš, Leo, vjeruj u sebe. I zato ja to radim u ovim videima, isto govorim i vama. Govorim vam da ste posebni, da bez obzira što su vas drugi gazili, što ste doživjeli neuspjeh, šta god da vam se dogodilo sa roditeljima u djetinjstvu, u vašoj prošlosti, u ljubavnim vezama, u financijskim situacijama, šta god da vam se dogodilo, vi ste posebni i vi možete ostvariti sve. Vi ste zlatni, vi ste prvaci. Eto, to sam vam htio reći. Vidimo se.
Pozdrav.